danas se sjećamo i odajemo poštovanje prema svih 116 mučki ubijenih civila ovdje u Ahmićima. Nikada nećemo zaboraviti šta se dogodilo u Bosni i Hercegovini u vremenu od 1992. do 1995. godine, pa i ovdje u Ahmićima na današnji dan prije 28 godina. Uvijek ćemo se toga sjećati, prenosit ćemo to mlađim generacijama. Ovo se ne smije zaboraviti, jer zaborav je opasan. Zaborav može da odvede u ponavljanje zločina. To je prva stvar koju želim da kažem. Druga je da nikada nećemo odustati od istine i pravde. I prošle godine smo odavde sa ovog mjesta slali poruke da se kaže gdje se nalaze grobnice onih koji su, još uvijek nisu pronađeni i dostojanstveno ukopani. Prošle godine smo sa ovog mjesta tražili pravdu, tražili da osim onih koji su inspiratori, naredbodavci, koji su odgovarali na Haškom ili Haškom tribunalu, odgovaraju oni koji su bili izvršioci. Mnogo je izvršilaca ovdje bilo. I danas ponavljamo te poruke. Ono što je poseban problem u ovome svemu, a na to smo i prošle godine upozoravali, je društveni status, čast i ugled koji se u pojedinim sredinama daje inspiratorima, organizatorima ovog gnusnog zločina koji je karakteriziran kao zločin protiv čovječnosti, ali nemojte zaboraviti da je komandant UNPROFOR-a u to vrijeme ovdje, čovjek koji je bio na dužnosti, kazao da kada je vidio te slike da je rekao da je to genocid. To je strašan, strašan, dakle, ovaj zločin. Prije 28 godina ovdje je, dakle, počinjen genocid nad stanovnicima Ahmića. Cilj je bio da se potpuno uništi, da se ubije do zadnjeg svaki stanovnik Ahmića, od djeteta od 3 mjeseca preko djece, od par godina, žena, civila, dakle, koga god su stigli, ubili su ga, i potpuno je etnički očišćeno ovo mjesto. I da se takve stvari ne bi ponavljale, oni koji su to osmislili, koji su to počinili, moraju biti primjerno kažnjeni. U slučaju Ahmića to nije tako. Dakle, par nalogodavaca i par direktnih izvršilaca i 118 godina izrečenih kazni za 116 ubijene djece, žena, civila. Nalogodavci su već na slobodi. Za direktnim izvršiocima se još uvijek traga, kriju ih, kao što kriju i tijela ubijenih. Dakle, ne smijemo prestati raditi na tome da se tijela nađu, naravno, da smiraj nađu u zemlji i da se kazne izvršioci i nalogodavci. Dok se to ne desi, mi prestati nećemo i nema smiraja u ovoj zemlji dok se svi zločinci u Ahmićima i diljem zemlje ne pronađu i primjerno ne kazne.